Jelena Pavičić-Vukičević, nekad SDP-ovka, vezala je svoj politički put uz Milana Bandića. 20 godina vjerno ga je slijedila i podupirala, a nakon njegove smrti, umjesto najavljenog odlaska u Švedsku, odlučila je boriti se za gradonačelnički tron. Ali imamo ona stjena. Milan Bandić iza sebe je ostavio način vladanja koji je ispod svake razine primjerene demokratskom društvu. Način na koji je vrijeđao novinare, žene, iznosio seksističke izjave, način na koji je sakupljao svoje političke poene, obilazeći teren, služeći se jeftinim trikovima, obećavajući ljudima da kao da im je on nešto napravio, izgradio cestu, otvorio vodu ili tako slično, a zapravo smo to sve mi građani platili. Sve što vidite u financijama grada Zagreba i holdinga je na Potemkinovo selo. 2007. su uzete obveznice u vrijednosti 2 milijarde eura na londonskoj burzi. 2017. je to reprogramirano, nešto malo je smanjena kamata, ništa nije vraćeno. Glavnice nije vraćen niti eurocent, a holding svake godine pokazuje dobit. Mislim da kad se otvore financije vidjet će se koje je to čudo. Dobar dan. Zašto ste se odlučili ipak za kandidaturu? Vjerujte da sam dobila toliko prekrasnih pisama, mailova, SMS-ova, tolika je podrška zapravo bila da u tom trenutku ipak čovjek počne razmišljati ili sad došao trenutak i za moju kandidaturu, a i kad sam vidjela ostale kandidate, mislim da je to bio taj trenutak u kojem sam, da se slikovito izrazim, prelomila. Jeste li spremni u kampanji primati udarce u ime preminulog gradonačelnika Milana Bandića? Jesam, ali s druge strane moram reći da je konačno došao trenutak da čovjeka pustimo da počiva u miru. Pijetet u odnosu na činjenicu da je gradonačelnik prebrzo umro nema nikakve veze sa time što javnost želi znati i mora znati što je to Milan Bandić iza sebe ostavio. Znam nekoliko ljudi koji su na plaći u gradu ili holdingu koji se uopće ne pojavljuju na svom radnom mjestu. Milan Bandić je imao jednu politiku široke ruke i tu je zapravo bio ta način da ne stvara neprijatelje, nego upravo da svoje neprijatelje negdje ubaci u tu gradsku ili holding mašinu. I to će sve zapravo se sad pokazati koje su to ogromne brojke i ljudi i koji je to zapravo ogromna brojka u proračunu. Kada Jelena Pavičić-Vukičević kaže da će se građani grada Zagreba besplatno voziti žičarom, to je jedan jako licemjerna izjava s obzirom na to da žičara ne da je preskupo plaćena od strane građana grada Zagreba, niti je istina da bi bilo ko u ovom gradu išta dao građanima besplatno. Kada je Milan Bandić došao na vlast 2000. ona je ulazila u povjerenstva različita. Ne? Tim povjerenstvima obično je na čelu bio Kikaš, ako su bila povjerenstva za nabavu roba i usluga. Ne? Tu je bila onda i Jelena Pavičić-Vukičević. E sad mi vi recite kako jedna osoba koja je ona diplomirala germanistiku i komparativno se bavi sa nabavom roba i usluga. To znači da je ona direktno bila upoznata sa načinom kako se zarobljuje ovaj grad. A gdje je Zagreb danas nakon 20 godina vladavine Milana Bandića i njegovih suradnika, kroz slikovite brojke govori nam Dario Juričan. Prosječna brzina autobusa je 19 km na sat, a prosječna brzina tramvaja je 13 km na sat. Ja mislim da je to dosta. Sve možemo sporiti o tome ko je bio Milan Bandić ili nije, ali oprostite, 13 km na sat za jedan tramvaj, mislim da tu diskusija staje. Odvjetnica Ljiljana Maravić-Pirš u svojoj se karijeri često susretala s načinom funkcioniranja ljudi koji su vladali Zagrebom, pa znao kako je politici riječ. Gospođa Pavičić-Vukičević je dugi niz godina bila u sjeni zapravo gradonačelnika. Sjećate se da je 2008. godine javno objavljeno da joj je suprug bio zaposlen u gradskoj plinari, da joj je primjerice majka
sestrična i njezin suprug da su bili zaposleni u Zagrebačkim cestama, da je sestra bila zaposlena u gradskom uredu za izgradnju. Dakle, radi se o vrlo bliskim osobama gospođe Pavičić-Vukičević koje su sve bile zaposlene u gradskoj upravi. I dok Bandićeva nasljednica kreće u borbu za očuvanje dva desetljeća zajedničke vladavine, istovremeno na Zagrebačkom županijskom sudu, odvija se više suđenja takvoj politici. Politici o kojoj najbolje govore sami njezini akteri. Jedino mi ne gledamo neku kompostanu praznu, da otrljamo to tamo iskreno i nikome ništa ne govori. Nemamo. Niko ne zna, otrlja se i stovari i šuti. Da. Jel me kužiš? Ja kužim, čuču se i sa Toljanom. To će se, propjevat će neko da vozimo to u tijelu. U HNK kad je bila komemoracija, tamo su bile monumentalne rečenice. Mila Bandić je drugi najznačajniji političar nakon Franje Tuđmana. To je meni jedna genijalna blasfemija. Jedan Milan Bandić koji je imao nekoliko optužnica, koji je zajedno sa svojim pročelnicima i suradnicima ima 10 optužnica na županijskom sudu i odjednom drugi najvažniji političar nakon Franje Tuđmana. Imate slučaj Vide de Marino metanja pravde gdje je Bandić nju tražio da potpiše da su slike koje on držao u vikendici u Samoboru da potpiše da su u vlasništvu zaklade koje je vodila Vide de Marino. Da, došao je u moju sobu u poliklinici Aviva i onda mi je tumačio da bi ovo sve svoje obrazloženja, da bi mu se na taj način trebalo pomoć da kažem da je to od zaklade. Ja sam se onda malo već i razljutila, rekao sam stalno idem u taj ustav zbog tvojih slika, ne dolazi u obzir da ja to više... Vidjela sam da je tu bilo masu toga, 237 umjetnina, na tom popisu piše. Znači... Dobro, je uopće bila jedna slika u vlasništvu? Nije, ma ne. Zbog toga je po drugi put završio u Remetincu i oslobodio ga je Ustavni sud. Znači, on bi sigurno bio suđen. Je li onda bilo temelja za te optužbe koje su ga pratile? Ovo sve što sam mogla vidjeti, uglavnom kroz medije, ne bih rekla da je tome tako. I dok Jelena vjeruje u Bandićevu nevinost, a zagrebački tramvaj puze brzinom od 13 km na sat, ništa ne košta razbacivati se novim obećanjima, onako kako je to činio i njezin učitelj. Hvala lijepo svima. Ja moram priznati, nije nikakav problem. Jedino sam malo ljubomorna na ovu masku Dinamovu koju imate. Pa ako imate kakvu vezu u Dinamu, dajte ih, prosim, zamolite i meni jednu vas, da tako daju. Odnosno, možda ću ja tu masku dobiti tek kad kroz 15 dana raspišemo arhitektonski natječaj za izgradnju novog stadiona i nitko nas neće smesti od tog puta da Zagreb i Dinamo da konačno dobe novi stadion. U blizini Dinamovog stadiona smještene su ravnice, naselje gdje je stan prije 10 godina kupila obitelj Pavičić-Vukičević. U imovinskoj kartici stoji da je stan od 100 četvornih metara kreditom kupio suprug. Investitor je došao do tog zemljišta zamjenom sa gradom Zagrebom, odnosno postojale su odgovarajuće kombinacije između geoprojekta, Petrokova koji isto tako bio u dijelu vlasnik nekretnina i grada Zagreba gdje je izvršena zamjena nekretnina. Međutim, iz tih ugovora o zamjeni nikada nije razjašnjeno, jel, na adekvatan i dostatan način, koju površinu je grad Zagreb mijenjao za te nekretnine na kojima su sagrađene upravo ove zgrade u kojima stan ima gospođa Pavičić-Vukičević, gospodin Slavko Kojić i brojne druge osobe zaposlene u gradu Zagrebu. Znači, osobe koje su javne osobe bi trebalo odgovoriti na pitanje na koji način su došle do stanova koji su sada u njihovom vlasništvu. Po kojim uvjetima i po kojoj su cijeni prodavani stanovi Bandićevim suradnicima, pitali smo grad. Konkretan odgovor nismo dobili. Pitali smo i USKOK. Odgovaraju da formalna istraga još nije pokrenuta jer rezultati izvida još nisu poznati. Mene je zanimljivo da se ona u svom doktorskom radu bavi odgojem, moralom i tako i kaže da je vrlina jedna zaboravljena riječ u hrvatskom jeziku. A s druge strane drži ljestve jednom Milanu Bandiću sa nekolicinom optužnica osobi koja je apsolutno devastirala Zagreb, čija politika je bila podijeli i vlade. Pozivam i dalje sve naše sugrađane da nam se na tom putu pridruže.
jer mi smo ovdje kao njihovi zaposlenici jedino i samo to obvezni. Izvršavati njihove želje i njihove naloge, kako bi naš Zagreb, Zagreb 21. stoljeća, doista bio i dalje najljepše, najugodnije mjesto za življenje. A zadatak onih koji dolaze je da ne budu nalik onima koji se ovih dana preslušavaju u zagrebačkoj sudnici. Kako Hrvate nauči da budu zakonici, to je veliki problem. Ja se po propisima ravno teško. To je isto koji kod medveda, šljive jede na jednom voćnjaku, a ode obaviti treba na drugom. Ostavština Milana Bandića je po meni ono jedan prljavi, ružni, zaostali Zagreb. Tako da očekujem da ova ekipa koja pobjedi na ovim izborima da junački pogine i to je u redu.